Danas 1742 zaraženih i 79 umrlih u BiH. Predstavnici Svjetske zdravstvene organizacije i ministar zdravlja Alen Šeranić u posjeti UKC u Srpske. Tokom sedmice u Srpsku stiže i manji kontingent ruskih vakcina, najavio Šeranić. Predsjednica Cvijanović obišla punkt za vakcinaciju na Banjalučkom Velesajmu. Poručila da je značajno što se proces imunizacije uspješno provodi. Prnjavor osvanuo prekriven snijegom. Voćari zabrinuti. Stručnjaci upozoravaju na moguću katastrofalnu štetu na voću zbog jutarnjeg mraza. Predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić otkazao kolegijum o budžetu zbog kašnjenja gradonačelnika Draška Stanivukovića. Ruski ambasador posjetio manastir Svete Matrone u Ritešiću kod Doboja. Vrijeme, sutra oblačno uz sunčane periode i dalje hladno.